Počela je protupožarna sezona. Vatrogasci i policija upozoravaju. Do kraja listopada strogo je zabranjeno paljenje vatre na otvorenom prostoru. Prošle godine u Hrvatskoj bilo je više od 10.000 požara otvorenog prostora, u kojima je izgorjelo više od 102.000 hektara. U Brodsko-posavskoj županiji samo u prošlom tjednu ugašeno je 20 požara. Kako na otvorenom prostoru, ali isto tako na građevinskim objektima. Pa ono o čemu smo već razgovarali i čuli se da je 28. veljače nešto prije ponoći u Podvinju došlo do požara na obiteljskoj kući koja je potpuno izgorjela. Sreća u nesreći, nije bilo ozlijeđenih ljudi, ipak opreza nikad dosta. Pozivamo građane na još veću oprez i na još veću savjesnost prilikom loženja i paljenja vatri, jer samo tako ćemo svesti na minimum opasnosti koji predstavljaju nekontrolirani požari. A spaljivanje korova, trave i ostaloga biootpada zabranjeno je, odnosno regulirano i gradskom odlukom o komunalnom redu. Evo i što savjetuju vatrogasci. Da ako već to radite i ako spaljujete biljni otpad, da budete uz tu vatru do kraja dok ne izgori. Druga stvar, da imate uz sebe uvijek određene količine vode. Tu vatru koju ste naložili probajte ograditi kamenjem. Da probamo spriječiti širenje požara na ostale površine. Također apeliramo na građane da posebnu pozornost obrate na moguću pojavu izbijanja otvorene vatre u njihovoj blizini, te na osobe koje bi se mogle dovesti s tim u vezu. Bilo kakva da imaju saznanja, ponovo da se jave znači policiji na 192 ili ako je već došlo do većih zapaljenja i širenja vatre, da nazovu službu za hitne slučajeve na broj 112. A svi koji ne poštuju odluke, pravilnike i zakone ignoriraju upozorenja, ako izazovu požar, neće izbjeći kazne koje nisu male. Propisana je novčana kazna od 15 do 150 tisuća kuna, ali također može se dobiti i kazna zatvora do 60 dana. Istim je zakonom propisano da će osoba koja izazove požar iz nehaja, što je najčešći slučaj u ovih 20 slučajeva koji smo imali na području naše policijske uprave, kod požara otvorenih prostora kazniti za prekršaj novčanom kaznom od 2 do 15 tisuća kuna. Ako se ljudi ogluše o savjet vatrogasaca da odmah ugase vatru na otvorenom, stvar preuzima policija i slijede im prekršajne prijave. Ipak, kad je riječ o vatri i požarima, stručnjaci smatraju da bi se trebalo više raditi na preventivi i edukaciji ljudi. Sve se može prevenirati, može se spriječiti samo jednom pažnjom, malo većom. Znači, ako ste palili, ako ste spaljivali biljni otpad, pričekajte dok je sve izgorilo do kraja ili dobro zalijte vodom prije što ste napustili mjesto. Jer i najmanja iskra može izazvati požar golemih razmjera.